Hvala, pozdravljam sve prisutne i naše drage gledateljke i gledaoce. Iako je Ministarstvo zdravstva po okončanju pandemije zatražilo od bolnica u kantonu Sarajevo, Kliničkog centra univerziteta u Sarajevu i opće bolnice, da se, mislim u junu mjesecu da je to bilo, da se odobre posjete bolesnima, nažalost, pojedini odjeli to još uvijek nisu proveli. Stoga molim Ministarstvo zdravstva da ponovo pošalje svoj apel, odnosno molbu ustanovama. Također molim i vladu kantona Sarajevo da se po istom pitanju oglasi, jer bolnice nisu logori. Ako je kraj pandemije, nema nikakvog razloga da bolesnici, da ljudima nije dopuštena posjeta njihovih najbližih. Posjeta u bolnicama je jedan od segmenata ozdravljenja, sigurno i pomoći samim bolesnicima. Ljudi po mjesec dana i više leže u bolnici bez mogućnosti da im dođu u njihovi najbliži. Moje pitanje koje upućuje Ministarstvo unutrašnjih poslova, koliko ima neobrađenih prekršajnih naloga u kantonu Sarajevo, koliko osoba radi na obradi pomenutih podataka. Također molim Ministarstvo za odgoj i obrazovanje da u narednom periodu pronađe neki model kako riješiti problem u privatnim vrtićima asistenata za djecu sa poteškoćama u razvoju. Obzirom da je kroz EMI sistem moguće da roditelj djeteta sa poteškoćama u razvoju upiše dijete u privatni vrtić, onda privatni vrtići moraju imati asistente da bi odgovorili zadatku, ili jednostavno privatne vrtiće onda treba izbaciti iz mogućnosti da roditelji mogu, odnosno iz mogućnosti subvencije. Oni moraju imati iste opise posla, odnosno isti broj zaposlenih u tom smislu, ako da bi bili izjednačeni sa vrtićima javna ustanova Djeca Sarajeva. Ako taj problem ne riješimo u budućnosti, ponovit će se slučaj koji smo nedavno svi čitali, koji smo svi osudili. Znači, molim Ministarstvo za odgoj i obrazovanje da pronađe model na koji način da se riješi ovaj problem, da ne bismo dobili bilo koji sličan slučaj u budućnosti. Hvala. Thank you.